Adi, cosa non puoi coinvolgere Ernesto? Yeah.
ne gubi nadu. Ima vjere, tvoje vrijeme će doć. Jer život nije ni bajka ni san. Život nas tjera u novi dan. Preko trnja i kamenja ponesi boje svoje za savan. Svijet voli pobjednike, voli zlatno znamenje. Kada si prvi, svega si vrijedan. Na tronu može biti samo jedan. Ivako će, Ivako šutira i brani to Dujković. Za Stojanovića, Stojanović obočaje prema Kordiću, pak sada obočaje Stojanovića, ponovo je opasno. Oni imali drugog pogotka, krasna intervencija Ratka Dujkovića, šutirao je Vraljković, odličan Vraljković, ali odličan je i Ratko Dujković.